stavljena nevera u gradu Hvaru, što smatram da je jedan dobar potez da predstavimo svijetu, odnosno gostima i domaćim ljudima koji dolaze u Hvar, znate koja se populacija dolazi u Hvar, da se ljudi upoznaju sa hrvatskim proizvodima, pogotovo sa ovako jednim velikim svjetskim poznatim proizvodom nevere, koji obara sve rekorde u autoindustriji i novim tehnologijama. I mi smo se ponudili biti partneri u toj priči, tako da smo izložili neveru na Hvarskom trgu zadnjih 3 tjedna i smatramo da ćemo nastaviti suradnju s tim da smo i sa grupom dogovorili da i se prave male edukacije i za školsku i srednjoškolsku djecu o tehnologijama novima koje nam sada dolaze, odnosno već su počele, a bit će u budućnosti predviđene zelene tehnologije, baterije itd. i još nekakve druge stvari koje ćemo u suradnji sa Rima, s grupom i gradom Hvarom odrađivati na području grada i jednom velikom firmom, odnosno velikim zabavnim parkom u Njemačkoj, drugom po veličini u Europi nakon Disneylanda, gdje gospodin Mak predstavlja 17 europskih zemalja, a ovu godinu se odlučio i graditi, odnosno već je počeo graditi dio koji se zove Hrvatska, gdje će predstaviti vrijednosti Hrvatske, gdje će biti predstavljen znači naša gastronomija i naše sve skupa što se tiče Hrvatske. I to bi trebalo otvoriti, znači gospodin Makareć, vjerojatno naredne godine dana će to sve skupa biti otvoreno, tako da će Hrvatska biti, kao što je punopravna članica Europske unije, tako će isto da biti prvopravna članica Europa parka, zastupljena sa najnovijom i najmodernijom tehnologijom.